Kao što smo već objavili u jednom od naših prethodnih video zapisa, ozbiljno se razmišlja o izgradnji nove Kantride u Rijeci. Stadion koji bi prema projektu trebao biti kapaciteta od 14.000 gledatelja, koštao bi nešto više od 100 milijuna eura, a u cijenu je uračunati hotel s 4 zvjezdice i 3 nebodera koja bi bila u sklopu stadiona. Hotel bi imao oko 200 soba, dok bi svaki od nebodera imao 35 katova, odnosno visina svakog od nebodera iznosila bi 116 metara. Noću, kad stadion bude osvijetljen bojama rijeke, stadion će podsjećati na karakteristični brod s veslima i naglašenom provom, obilježjem armade. Na južnoj strani stadiona koja se spušta prema moru, smjestit će se ugostiteljski objekti. Stadion će imati i 1350 parkirnih mjesta u garažama. Današnja Kantrida pozicionirana je u smjeru zapad-istok, dok bi novi stadion trebao biti pozicioniran u smjeru sjever-jug. Sjeverna tribina stadiona predviđena je za armadu, a krasit će je karakteristične stijene bez kojih se Kantrida ne može ni zamisliti. Iz kluba poručuju da je povratak na Kantridu cilj od kojeg se niti u jednom trenutku nije odustalo, ali je za isti trebalo čekati da se ostvare prostorno-planski, imovinsko-pravni i financijsko-gospodarski uvjeti. U emisiji Bilanca uspjeha, arhitekt Siniša Zdjelar predstavio je nacrte stadiona koje nismo još vidjeli, a možete ih pogledati u nastavku ovog videa. Na fotografijama se može vidjeti stadion, neboderi, te izgled hotelskih soba.